u osnovnoj školi Mladost, a trenutno radi u elektrotehničkoj prometnoj školi Osijek kao profesor vjeronauka. Od 2019. godine gradski vijećnik grada Osijeka. Tijekom studiranja bio član studentskog zbora KBF-a, član uredničkog vijeća studentskog časopisa Teofil, vodio različite pjevačke skupine i zborove u velikoj đakovačkim selcima Đakovu, Osijeku, a trenutno vodi i klapu Sveti Ilija. I dugotrajan posao, posao gdje ne možete vidjeti rezultate odmah i odjednom u jednom kratkom vremenskom periodu, ali uz kontinuiran rad, dobar rad, kvalitetan rad, upravo kroz pristupanje ljudi poput Petra, dan po dan, korak po korak, postajemo jači kroz organizacije na terenu, u konačnici kroz to najveće bogatstvo, a to su ljudi, stranka postaje jača i prepoznatljivija na nacionalnoj razini. Ima koji su još jednom došli i predajem riječ predsjedniku stranke. Još jednom dobar dan svima. Evo, ponovno iz Osijeka, sa ponovno dobrim razlogom. Dakle, dobrodošlica gospodinu Petru Kopunoviću Legetinu, koji će sigurno biti kao gradskog vijećnika grada Osijeka, Domovinskom pokretu. Prirodan i logičan slijed je surađivat s onima koji doista i vole i poštuju i rad i za Osijek, Slavoniju, Baranju, Srijem, cijelu Hrvatsku, za one koji žele dobrobit svakom građaninu naše Hrvatske. Nakon suradnje tijekom kampanje predsjedničkih izbora, lokalnih izbora, Kopunović Legetin je dobio i status Microsoft Certified Educator. Redoviti je sudionik akcija dobrovoljnog darivanja krvi. I evo, ja bih još dodao, osobno sam imao Petra priliku upoznati prije podružnice Domovinskog pokreta, gospodin Krešimir Čabaj, zatim Petar Kopunović Legetin, gradski vijećnik grada Osijeka i na kraju sam predsjednik Domovinskog pokreta, gospodin Ivan Penava. Gospodine Krešimir, izvolite. Hvala lijepo. Točkama na političkoj sceni koje ne idu hrvatskom društvu u prilog, a nema ih tko promijeniti nego ljudi koji su dovoljno hrabri, dovoljno pametni i mudri, a u